Idemo opet malo u gradsku upravu. Ovaj put imamo na telefonu Marka Vučetića, predsjednika gradskog vijeća Zadar. Naime, Vučetić je jučer organizirao javnu tribinu o budućnosti znanstvene knjižnice u Zadru. Pred gradskim vijećem trebala bi se uskoro naći odluka o prepisivanju upravljačkih prava znanstvenom knjižnicom sveučilištu u Zadru. Neki su protiv toga, neki su za to. Vučetić je htio da se o tome razgovara na javnoj tribini, međutim, sama tribina započela je prvo sa čitanjem brzojava ljudi koji nisu željeli doći i sa njihovim objašnjenjima za to. Između ostalog, to su gradonačelnik Branko Dukić, rektorica Dijana Vican, zatim VD ravnateljice Marijana Senkić-Klapan i još dvoje članova iz Upravnog vijeća znanstvene knjižnice. Dakle, oni se nisu odazvali, ali su se ispričali i objasnili zašto smatraju da ne trebaju biti na toj tribini. Evo, imamo gospodina Vučetića, pa će nam on malo objasniti detaljnije što se tamo jučer događalo. Dobro jutro, čujemo li se? Dobro jutro, čujemo se. Evo, dala sam uvod našim gledateljima o samoj tribini. Možete li nam malo detaljnije ispričati kako je to jučer prošlo? Pa, ovo je bila prva demokratska tribina u 30 godina postojanja grada Zadra u samostalnoj Republici Hrvatskoj i sasvim je jasno i razvidno bilo da se na demokratsku tribinu neće odazvati oni koji nisu potpuno prihvatili demokraciju i dijalog. Svi oni koji su se ispričali koristili su gotovo istu argumentaciju, a ona se odnosila u smislu da su njihovi argumenti već prije bili izneseni i da se o njihovom stavu ne raspravlja, da je njihov stav jasan i da je tribina u funkciji politiziranja. Ništa od toga nije bilo istina i oni koji su se odazvali tribini, a to su članovi i akademske zajednice i nekadašnja ravnateljica znanstvene knjižnice, sadašnja zaposlenica, nekadašnja zaposlenica znanstvene knjižnice, ravnateljica nacionalne sveučilišne koja je doktorirala iz područja informacijskih znanosti, su postavili mnoga pitanja na koje su oni pozvani trebali dati odgovor. Budući da sveučilište nije se odazvalo i nije bilo u prilici dati odgovore, nego su samo ponudili da se pročita i da se ponovi ono što su oni već prije rekli. Mi smo to shvatili kao da sveučilište ili ne želi ili nema odgovore na pitanja koje su na jučerašnjoj tribini bila postavljena i posljedica svega toga je da znanstvena knjižnica neće ući u sastav sveučilišta u Zadar i to je nešto s čim je sveučilište trebalo računati i da shvate kako se pregovori, dogovori s lokalnom zajednicom i s onima koji odlučuju konkretno znanstvenoj knjižnici, a to je gradsko vijeće, ne može odvijati, a da se ignoriraju članovi gradskog vijeća. Smatrate li da bi odluka mogla biti drugačija da su se odazvali tribini? Da, zato što argumentacija u prilog da znanstvena knjižnica uđe u sastav sveučilišta je jaka. Ta argumentacija je meni poznata kao sveučilišnom profesoru i iznimno sam ponosan na svoju ulogu što sam na prošloj sjednici gradskog vijeća, zahvaljujući mom glasu, spriječio da znanstvena knjižnica uđe u sastav sveučilišta, a da nema podršku svih strana u gradskom vijeću. Jer ovo je bitna odluka u smislu i demokratizacije i identiteta sveučilišta, ali i identiteta znanstvene knjižnice. Odgovori su mogli biti ponuđeni, odgovori su trebali biti ponuđeni, ali nekom odlukom i nekim drugim projekcijama budućnosti sveučilišta ili uprave sveučilišta je to bilo spriječeno. Za sve što se u demokraciji događa postoje posljedice. Jučerašnja posljedica na tribini je bila da ćemo čuti argumente i znanstvenu knjižnicu uvrstiti u sastav sveučilišta u Zadar, odnosno da dođe do promjene osnivačkih prava na znanstvenom knjižnicom ili da to nećemo napraviti. Budući da su postavljena pitanja, budući da je znanstvena argumentacija zbog čega se to ne bi smjelo dogoditi, a ostali nisu htjeli sudjelovati u tome, onda je sasvim razvidno da je posljedica mogla biti samo ovakva, a to je znanstvena knjižnica ostaje pod gradom Zadrom.
Koji vi onda stav zastupate, vi osobno? Moj stav je stav da se grad Zadar, sve institucije ove države koja se nalazi u tranziciji, treba suočiti s demokratskom voljom. A ta volja je da iznosimo argumente, da ne nastupimo niti s elitističkih intelektualnih pozicija, niti s nekakvih partitokratskih pozicija u kojima, neovisno koju funkciju obnašali, nismo u stanju zatomiti vlastiti politički refleks. Meni je jasno da mnogi sudjeluju u političkom životu. Istaknuo sam i da je rektorica sveučilišta u Zadru svoje djelovanje u politici započela kao državna tajnica u vladi premijera Sanadera. Ali je sada rektorica sveučilišta i u inicijalnom sastanku sa mnom je obećala da će netko od uprave doći na ovu demokratsku javnu tribinu i da će sudjelovati na njoj i ponuditi odgovore. Ništa od toga se nije dogodilo i moj stav je osobni da je znanstvena knjižnica ona koja svoju budućnost ima pod sveučilištem, ali pod sveučilištem koje je neovisno od stranačkih politika. A to će biti ono sveučilište koje će se odazvati na neku tribinu u budućnosti. Koje su onda dobre stvari za znanstvenu knjižnicu da pripadne pod sveučilište? Što bi tu bilo korisno za knjižnicu ili za samu sveučilišnu zajednicu? Sveučilišna zajednica je zajednica knjige, zajednica znanja i u znanstvenoj knjižnicu postoje i knjige i znanje koje sveučilište sad nema. Za znanstvenu knjižnicu bi bilo nužno da dobije nekakav znanstveni i stručni input u kojem smjeru bi se trebala razvijati. Jer ovo što se s njom događa, pogotovo 2009. godine, je parodija. To je sve ono što znanstvena knjižnica ne može i ne smije biti. Mi imamo i obrazloženje VD ravnateljice koja kaže da je svoj stav izrekla u vrijeme i na mjestu kad je to trebalo, to su ponovile i članice upravnog vijeća koje su jedno njezine zaposlenice, a indikativno je da ministrica koja je organizirala sastanak na kojem je bio i gradonačelnik i uprava sveučilišta o znanstvenoj knjižnici nije pozvana znanstvena knjižnica. Dakle, VD ravnateljica ne shvaća da je njoj politika namijenila ulogu ne mjesta i ne vremena u znanstvenoj knjižnici. I da ima osobnog dostojanstva, onda bi jučer s ponosom prvi put došla na tribinu u kojem će zastupati znanstvenu knjižnicu i koju će govoriti o znanstvenoj knjižnici. Budući da toga nema, kažem da je riječ isključivo o ovoj parodiji i znanstvenoj knjižnici netko treba reći što ona jest, treba joj reći što ona treba činiti, a to je sveučilište i odjel za informacijske znanosti. Dakle, s obzirom da se nisu odazvali ovoj demokratskoj tribini, onda očekujemo da će ova takozvana nova većina SDP, vijećnici Enija Meštrovića i akcije mladih, glasovati protiv odluke o predavanju osnivačkih prava sveučilištu. Ta odluka više neće ni biti raspravljena. Ona neće doći na gradsko vijeće. Skinut će se s dnevnog reda. Gradskom vijeću je već donesena odluka da se to neće dogoditi, ali mislio sam da bi trebalo vijećnika upoznati sa svom argumentacijom. Organizirao sam i napravio sam sve što je bilo moguće. Izbjegao sam sukob interesa kao sveučilišni profesor i najavio sam da ovo više nije tema i da imamo jednu novu temu, a to je amandmani na proračun za 2023. godinu, budući da je gradonačelnik Dukić u dopisu me zamolio da ga ne poziva na ono gdje su njegovo stavovi jasni. Na sastanak o amandmanima na proračun ga neću pozvati, a kakvi će to amandmani biti i koje ćemo amandmane usvojiti, to ćemo dogovoriti na sastanku. Onda možemo očekivati opet svašta od izglasavanja proračuna? Možemo očekivati da će proračun biti proračun ove većine. Gradonačelnik će dati prijedlog, a mi ćemo taj prijedlog amandmanima promijeniti i on će izvršiti i prisilit ćemo ga kao što smo ga i prisilili i sad koncem godine, da shvati kako je on gradonačelnik koji izvršava odluke nove većine u gradskom vijeću i da provodi proračun o koji je donijela ta većina. Razumjela sam. Hvala vam puno na ovom javljanju i čujemo se opet. Hvala vam.
Pozdrav.